Institut za razvoj mladih Kult, naš gost, PR instituta, već dobro poznat gost, Muamer Logo, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, odlučili smo i danas u Sarajevskom jutru da pričamo o nekim novim projektima Instituta za razvoj mladih Kult i da napravimo neki mali rezime svega onoga što se uspješno realizovalo od početka 2012. godine. Pa evo, da krenemo sa projektima koji su uspješno realizovani, koji se nastavljaju naravno, ali eto, nadam se da ste zadovoljni s obzirom da ste puno toga postigli. Pa, zaista moramo nimalo skromno priznati kako smo zadovoljni do sad postignutim rezultatima, koje naravno ne želimo niti možemo pripisati sebi. Mi ih isključivo pripisujemo mladim ljudima koji da li na lokalnom nivou ili nekim višim lobiraju za svoja prava, a poštuju svoje obaveze, trude se i bore za evo, neko bolje sutra i na ličnom i na društvenom planu Bosni i Hercegovini, u kojoj i dalje još uvijek nije stvoren dovoljno dobar ambijent u kojem mlada osoba može imati sve mogućnosti i perspektive kao i neka druga mlada osoba u bilo kojoj drugoj evropskoj zemlji. Brojni su problemi, o tome smo više puta ponavljali, ja vjerujem da su naši gledatelji s time upoznati. To su problemi koji, da kažem, ne tište i koji nisu usmjereni samo prema mladima, već ta generalna situacija u Bosni i Hercegovini, ali jednim dijelom i krivica na mladima koja patija neka vrsta letargije koja je opet uzrokovana višegodišnjom nebrigom vlasti. Dakle, uvijek se vraćamo na taj problem koliko su vlasti svjesne problema i potreba mladih i to je ono gdje Kult najviše pokušava zaista utjecati i kroz izradu brojnih legislativa na nivou Bosne i Hercegovine i drugim, naravno, nižim nivoima, pokušavajući napraviti jedan dijalog sa vlastima. Dakle, možemo se pohvaliti da imamo jako dobru komunikaciju prije svega sa tim lokalnim nivom koji je, malo prije sam i djelomično slušao načelnika općine Vogošća kako je rekao da je to prvi taj neki nivo vlasti koji je nekako najopipljiviji građanima. Da. Dakle, prvi dodir sa vlasti jednog građanina jeste taj lokalni nivo gdje se, ne znam, traži lične karte, neka prava. Neke. Tako isto za mlade. Dakle, na lokalnom nivou možemo reći da je situacija dosta dobra, dosta bolja u odnosu na period od prije dvije godine gdje su danas izrađene brojne strategije, uspostavljen veliki broj vijeća mladih i u Republici Srpskoj, nešto prije nego u federaciji, ali evo i u federaciji, budući da je Institut za razvoj mladih Kult implementira jednu inicijativu uz postavljanje vijeća mladih Federacije Bosne i Hercegovine i u Republici Srpskoj. Vijeća mladih su predviđena zakonom o mladima i to je jedno od rješenja kako poboljšati položaj mladih i dati im što veće mogućnosti, dakle što više prilika za uključivanje mogućnosti za uspjeh i napredak. Pored toga rekao sam da smo vrlo aktivni na tom polju donošenja legislativa, evo opet spominjem zakon o mladima 2010. godine. Nadamo se do kraja ove godine, ako ne i prije, zakon o volontiranju Federacije Bosne i Hercegovine. Takav zakon postoji u Republici Srpskoj, tako je. I mislimo da su to jako dobra rješenja mladima, jer između ostalog, pored brojnih dobrih stvari, ovaj zakon, a to smo više navrata spominjali, pruža mogućnost stjecanja radnog iskustva. Da. Neki kažu da to nije dobro rješenje zbog eventualnih zlouporaba koje su, mi stojimo iza tih riječi, minimalizirane, dakle dovedene na neki minimum, gotovo da ne mogu postojati, upravo iz razloga jer ovaj zakon ne podrazumijeva dugoročno volontiranje i stjecanje radnog iskustva u, na primjer, realnom sektoru, privatnim firmama, već isključivo u institucijama koje su neprofitabilne, tipa javnih ustanova, općina, kantona i tome slično i tako dalje. Dakle, minimumi su za njegovu zloupotrebu, beneficije su višestruke i brojne, dakle mladi ljudi će moći stjecati radno iskustvo prije svega i sa tim radnim iskustvom koje je zakonski verificirano ići dalje tražiti posao i prijeći preko te prepreke koja je česta bila na razgovor za posao. Dobro, vi ste kvalificirani, imate diplomu, a imate radno iskustvo. Nemam i onda tu se završava, tako više neće biti. Pored toga, kroz inicijativu saradnje mladih, javnih ustanova i lokalnih vlasti, pokušavamo educirati prije svega službenike, službenice za mlade da budu što više upućeni na koji način i kojim metodama prije svega pomoći mladim ljudima, biti im, da kažem, na ruku prilikom rješavanja određenih problema mlade osobe koja se obrati općini za pomoć, da li za stipendiju i neformalno obrazovanje, pomoć pri redovnom obrazovanju i tome slično.
Zatim, omogućavanje tim službenicima da posjeduju certifikat koji je također zakonski verificiran i koji dokazuje njihovu stručnost u radu, ali i da potaknemo pitanje koliko je zapravo bitno, neophodno, da službenik, službenica za mlade radi isključivo taj referat, taj posao, a ne da budu kao što, nažalost, između ostalog uvjetovanim položajem i mogućnostima za finansiranje u zemlji, referatima, ne znam, obrazovanja, kultura, sport, informiranje, pa tamo negdje i mladi. Tako. Dakle, evo, želimo da se to nekako kristalizira. To smo u velikoj mjeri uspjeli prije svega kroz ove zakone koje sam spominjao, kroz strategije za mlade, kroz vijeće za mlade. Evo, sada došli su na red i službenici za mlade i vjerujemo da će ova inicijativa stvarno biti dosta uspješna i neka konkretna pomoć mladima u odnosu na period prije. Tako da, kada me pitaju, kao što ste vi sada uradili, da istaknemo neke... Samo postalo jedno pitanje. Da, dobro, to što se ja raspričam, to je priča za sebe. Ali mislio sam kazati da je zapravo vrlo teško odgovoriti na pitanje kada pitaju šta je kult u zadnje vrijeme uradio, da vam ja ne ispričam čitavu priču. Toliko toga ste uradili. Tako je povezano sa mladima, jer sve su to usko vezani problemi, a cilj je jedan, zaista pomoć mladim ljudima, uspostaviti jako dobru saradnju sa vlastima, ne radi kulta, već upravo radi boljeg dijaloga mladih i prije svega lokalnih vlasti, zatim kantona, federacije i države Bosne i Hercegovine. Dakle, to je jedna cjelokupna priča, jedna vizija koju kult implementira. Kada, evo danas je, sad je 2012. godina, kada pogledamo 2002. u ovih 10 godina učinjen je, pa evo, onima koji nisu upućeni, nezamisliv napredak. Dakle, tako je, toliko je dobrih stvari učinjeno i sam vrlo često zapadnem u tu situaciju kada sam tako deprimiran nekim stvarima, čovjek se trudi, bori da pomogne mladima, da pomogne državno, doživi neko razočarenje, pa pomisli, a ja želim otići, ja ne mogu više ovdje, jednostavno sve tako, ali nije, zaista ima toliko dobrih stvari. Opet ne želim ni govoriti o tome kako je sve savršeno, kako je divno, krasno, naravno, uvijek može bolje. Naravno treba imati cilj i ići ka tome. Ići tome cilju, ali svi mi zajedno, dakle kao pojedinci, kroz glasanje na izborima, kroz građansku poslušnost, kroz, ne znam, milion drugih društvenu odgovornost, kroz volontiranje, tome je slično. Ono što ja posebno cijenim kod mladih ljudi jeste velika spremnost na rad. Samo ih se treba potaći. Čuo sam nekoliko puta jednu, po meni, prije svega smiješnu i s tim ciljem, nadam se, stvorenu izreku. Kaže, bolje je besplatno ležati nego besplatno raditi. Ja se s tim ne slažem i drago mi je što vidim sve veći broj mladih ljudi koji se s time ne slažu, jer kroz volontiranje prije svega mladi stječu radno iskustvo, stječu poznanstva, stječu prijatelje, stječu i mogućnost za brojna putovanja, za neformalne edukacije koje su, evo, sve se više pokazuje neophodne prilikom traženja posla, jer danas osim toga što vam se traži dokaz o završenom, ne znam, srednjem ili visokoškolskom obrazovanju, zaista traže se i brojne kompetencije koje se u formalnom obrazovanju ne mogu steći od, ne znam, mogućnosti za traženje posla, kako tražiti posla, kako razgovarati sa poslodavcem, korištenja naprednih programa na računarima, neverbalne komunikacije, prezentiranja vašeg stava, gradnje vaše ličnosti i milion drugih stvari. Tako da, evo, opet kažem, sve to što radimo jedna je dio jedne velike priče kako unaprijediti standard života mladih ljudi, poboljšati njihove kompetencije, saradnju sa vlastima i samim tim napraviti jednu dobru atmosferu u zemlji. Da. Voditelji, inače, ne trebaju da donose svoje zaključke, ne trebaju apsolutno ništa da zaključuju, samo da vode gledatelje kroz priču sa svojim gostima, ali ja moram da kažem da mislim i vjerujem da će se gledatelji složiti sa mnom da je Institut za razvoj mladih kult uspio da razvijete stereotipe volontarizmu i mislim da ste upravo vi podstakli mlade ljude da volontiraju i da nema nikakvih tabu tema kada je pitanje volontarizam, da jednostavno to gledaju baš kao što se malo čas rekao, kao radno iskustvo, kao nešto što im definitivno treba u njihovom CV-u kako bi dobili svoje možda ne odmah stalno zaposlenje, ali ako ništa probni rad. Momere, hvala puno za gostovanje, nemamo više vremena. Drago mi je što si došao i ovoga jutra da podijeliš sa nama priču koja nosi naziv Institut za razvoj mladih kult. Mi ćemo i dalje pratiti sve ono što se dešava kod vas i vidimo se ponovo nekom drugom prilikom. Hvala vama na pozivu. Ja ću biti još samo malo dosadan, vrlo kratko, kao obično što kažem, za sami kraj, više informacija na www.mladi.org. Hvala vam na pozivu. Da, to je vaš Facebook profil. Website. Da, dobro. Ok, hvala puno, Momere. Idemo mi dalje sa muzikom.